Danas se više od milijardu ljudi izjašnjava kao budisti. Pojavivši se u Indiji prije 2100 godina, Budinu je poruku u početku prenosilo tek nekoliko putujućih redovnika. Tri stoljeća poslije, ona će se stubokom promijeniti u doticaju s grčkom misli u Baktriji. Kako je to duhovna, umjetnička i kulturalna alkemija uspjela iznjedriti tako popularnu religiju? Uzlet budizma. Jedna je večer u Indiji, u 6. stoljeću prije naše ere, Sakyamuni, mudrac iz plemena Sakya, meditirao pod jednim drvetom. Odjednom je došao do spoznaje o postanku svih stvari. Postao je Buda, što znači budan. Poruka ove pragmatične filozofije prije nego religije poučava kako se osloboditi svih žudnji, kako bismo postigli buđenje. Nakon smrti Blaženoga, njegovi će učenici proširiti njegovo učenje po cijeloj Indiji, od Ceylona do Himalaje. U Grčkoj u istome razdoblju Pitagora poučava odricanju i strogosti kao putu do spoznaje. Ovi redovnici i danas prakticiraju taj primitivni oblik budizma i svakoga dana žive u skladu s napucima koje je dao Sakyamuni. Oni smatraju da život u društvu donosi samo nemir, stoga se zaređuju i sve do svoje smrti vode isposnički život. Posjeduju jedno odijelo i žive samo od milodara. Na taj se način pridržavaju Budine riječi, jer on kazuje: ljudski se život sastoji od patnji i samo će godine isposništva otvoriti put koji omogućuje postizanje stanja beskonačne ispunjenja, drugim riječima, buđenje i prosvjetljenje. Žive izolirani u planinama, a većinu svoga vremena provode u meditaciji. Svrha meditacije jest dokučiti samu bit stvari. Uvjeren da se čovjek nalazi u neprestanoj potrazi za idolima, blaženi Buda izričito je zabranio svako prikazivanje svojega lika. Na taj je način davao prednost isključivo duhovnoj poruci, nasuprot prirodnoj sklonosti ljudi prema idolatriji. Nakon Budine smrti, njegovi učenici donose njegovo učenje u hinduističku Indiju i na Ceylon, današnju Šri Lanku.
U Ajanti, sjeveroistočno od Bombaja, nalazi se jedno od najstarijih budističkih središta. Monumentalna je građevina, raspona od pola kilometra, polukružno uklesana u samu stijenu. Svaki novi redovnik mora uklesati svoje vlastito svetište, stoga je ovo mjesto već tisućama godina gradilište. U najstarijoj špilji skulpture i freske potječu iz 200. godine prije naše ere. Rad na restauraciji je detaljan. Svaka se slika čisti otapalom, centimetar po centimetar, kako bi se malo pomalo ponovno pojavili budistički simboli. Na ovoj najstarijoj poznatoj freski vjernici se mole ispred Kala Čakre ili Kotača Zakona, staroga indijskog simbola, a ne ispred Budine slike. Ovo je Kala Čakra, Kotač Zakona. I ovdje možete vidjeti ljude, ruku sklopljenih u molitvu. Ovdje su također ljudi sklopljenih ruku. I na ovoj strani, ponovno ljudi sklopljenih ruku. Oni štuju Kala Čakru, koji simbolizira Budu. Indijski učitelji pripovijedali su o Budinu životu, a da ga nikada nisu prikazivali drugačije, doli u obliku jednostavna lotosa, konja bez jahača ili stabla. Na taj su se način pridržavali naputaka Bude Sakyamunija o zabrani prikazivanja njegova lika. To će se pravilo poštovati samo do 2. stoljeća prije naše ere. U susjednim špiljama otkriveno je mnoštvo budinih prikaza uklesanih u zid stijene. Oni su 300 godina stariji od fresaka koje prikazuju Kala Čakru. Morat će proći 3 stoljeća da se ta zabrana prestane poštovati. Bila je to prava revolucija. Nakon Sakyamunijeve smrti, 8 njegovih učenika uzelo je pepeo svoga učitelja kako bi ga pohranili na 8 različitih mjesta u Indiji. Ta su mjesta postala svetištima, stupama. Tijekom iduća 2 stoljeća, putujući redovnici koji žive od milodara, šire budizam cijelim sjeverom indijskog podkontinenta. Biće potrebno još jedno stoljeće da budizam stigne u baktrijsku provinciju Gandharu, između današnjega Afganistana i Pakistana. To su kraljevstvo prije gotovo već jednoga stoljeća kolonizirali potomci vojnika koje je Aleksandar ostavio za sobom tijekom svojega osvajačkog pohoda. Budisti osnivaju 100 samostana u cijelome kraljevstvu. Mjesno stanovništvo, na koje nailaze budistički misionari, činili su, uz potomke Aleksandrovih vojnika, doseljenici iz Grčke, Egipta i Antiohije. Drugim riječima, to je svijet duboko prožet grčkom kulturom. Nalazimo se u trenutku prvoga susreta budizma i grčke misli. Taj će susret biti presudan. Ovdje je rođena nova umjetnost koja doživljava procvat. Svoje postojanje može zahvaliti obrtnicima pristiglima iz sredozemnih zemalja, koji su svoje umijeće prilagodili lokalnom ukusu. Ta je umjetnost prisutna u arhitekturi, kiparstvu i slikarstvu. Riječ je o grčko-baktrijskoj umjetnosti.
Baktrijom, grčkom kolonijom, koja je najudaljenija od Sredozemlja, vladaju monarsi i domaća aristokracija. Po uzoru na Aleksandra Velikoga, grčko-baktrijski su kraljevi otvorena duha i poštuju vjerovanje drugih naroda. Najpoznatiji je kralj Menandar, koji je Baktrijom vladao u drugom stoljeću prije naše ere. Kad su budistički redovnici stigli u Baktriju, Menandar počinje ispitivati jednoga od njih, Nagasenu, staroga budističkog mudraca. Kako budino učenje rješava problem patnje? Kako postići buđenje? Kako prevladati smrt? Njih su dvojica razmijenila više od 300 argumenata o smislu života i smrti. To je mudracu omogućilo da izloži duhovnu poruku budizma. Ti će dijalozi, prevedeni na kineski, tijekom nekoliko stoljeća služiti kao temeljni tekstovi za poučavanje budizma. Ta je ključna rasprava, ujedno i prvi susret između budizma i grčke filozofije. Norveška akademija znanosti i umjetnosti. Ovdje se čuvaju sutre pronađene prije nekoliko godina u špiljama Bamijana, na krajnjem zapadu Gandare. Sutre su filozofski tekstovi o životu i nauku Bude i njegovih učenika. Rabili su se za molitvu i učenje budizma. U Gandarskoj je dolini pronađeno nekoliko tisuća fragmenata tekstova, napisanih na listovima palme i kori breze. Napisani su na karoštiju, jednome od indijskih jezika. Najstariji su iz drugog stoljeća naše ere. Znanstvenici na četirima stranama svijeta ujedinili su snage kako bi proučili te rukopise. Rukopisi su toliko krhki da ih se ne smije premještati, stoga istraživači rabe digitalne prikaze kako bi nanovo sastavili fragmente i odgonetnuli ih. Na području Gandare pronađen je velik broj budističkih kipova, takozvanih Buda iz Gandare. No do danas ne posjedujemo gotovo nikakav pisani tekst koji bi objasnio tu filozofiju. Pronađeno je više od 10.000 tekstova, uključujući i fragmente. To je nevjerojatno. U 21. stoljeću proučavamo veoma stare dokumente koji potječu iz razdoblja procvata budizma. To je doista izvanredno. Profesor Richard Salomon, stručnjak za karošti, bavi se prevođenjem fragmenata. U jednome od tih tekstova otkrio je dvije veoma važne riječi. That is number 116. Yeah. I broj 116. To je ovdje, piše Paramita Sho. Paramita znači vrlina, a šo je broj 6. Šest vrlina jesu nesebično davanje, pa i vlastita života, etika, strpljenje i poniznost, energija i ustrajnost, meditacija, te intuitivno spoznavanje sebe i svijeta. Četiri su prve vrline postojale od samih početaka budizma, peta i šesta pojavile su se poslije. One vode do samoostvarenja, do buđenja. Te vrline transcendiraju stegu i isposnički formalizam koji vlada u to doba. Meditirati i postići buđenje moguće je bilo gdje, bilo kada, a da pritom nije nužno postati redovnikom. To je temelj Mahajana budizma, takozvanih velikih kola, koji se temelji na unutarnjem iskustvu. Taj će novi pristup promijeniti budizam. U 6. će stoljeću dovesti do nastanka zen budizma u Kini,
koji će se zatim proširiti u Koreju i Japan. Budući da će takav novi pristup popularizirati budizam, pojavit će se i novi zahtjev. Izražava ga ova sutra. Želim vidjeti Budu. Želim čuti Budin glas. Tom će zahtjevu biti udovoljeno u Gandari, dolini u Baktrijskom kraljevstvu. Baktrija, kraljevstvo koje su utemeljili nasljednici Aleksandra Velikoga. Hada, istočno od Kabula u današnjem Afganistanu. Na tome lokalitetu podignuto 10 budističkih hramova. Hada se naglo proslavila kada je u njoj iskopano 15.000 budističkih kipova, otkrivši da je Gandara bila sveta zemlja budizma. Nažalost, te kipove danas moguće vidjeti samo na fotografijama. Većina ih je uništena, poput golemih kipova Bude u Bamijanu, postavši žrtvom talibanskog vjerskog vandalizma. Ovi kipovi predstavljaju prve prikaze Bude. Nastali su oko 100. godine prije naše ere. Njima je ovjekovječena ta grčko-budistička škola koja se pojavila na području na kojemu je helenizam bio čvrsto ukorijenjen. Usuditi se fizički prikazati Budu, kojega je indijska tradicija prikazivala samo simbolima, bilo je nešto novo. Otkriće ove skupine skulptura, koja se sastoji od budističke figure koja sjedi na prijestolju među grčkim bogovima i junacima, možemo zahvaliti profesoru Tarzi. Ono što odmah privlači pozornost jest stil izrade ovoga budina kipa. Tunika je grčka, a njezini nabori tipično jonski. Ovaj je kip koji predstavlja božicu koja nudi voće, po izboru motiva tipičan za helenističko kiparstvo. Do njega se nalazi atletska figura u kojoj prepoznajemo Herakla, grčkoga poluboga. Na jednoj drugoj skupini skulptura profesor Tarzi uočio je jedno muško lice. Profinjenost i preciznost linija te sličnost profila s drugim prikazima Aleksandra navode nas na pomisao da je ovdje jamačno riječ o slavnome osvajaču. Susret heleniziranoga Bude s likovima iz grčkoga panteona označit će rođenje jedne nove umjetnosti, grčko-budističke umjetnosti. Profesor Bernard vodio istraživanja na lokalitetu Aikanum, sjeverno od Hade. Là vous avez un art dont le contenu est bouddhique. Ondje imamo umjetnost čije sadrži budistički i po teologiji i po prikazivanju epizoda iz Budina života, a koji ne sliči ničemu do tada viđenome. Budin život teče u posve indijskom okruženju pod okriljem indijskih tradicija, okružen je brahmanima i to nema nikakve veze s grčkom filozofijom. No, ipak su se, početkom naše ere, umjetnici s ovoga područja za prikazivanje Budinih života poslužili heleniziranim formama. Ont emprunté des formes hellénisées. Le type lui-même du Buddha, on a dit. Čak je i lik Bude, primjerice nabori na njegovoj halji, nadahnut grčkim modelima. De moine s'inspiré de modèles grecs, mais il est évident que l'art gréco-bouddhique résulte. No, jasno je da je grčko-budistička umjetnost rezultat stapanja indijske misli do određene mjere i indijske ikonografske tradicije. Te u velikoj mjeri grčke srednjoazijske umjetničke tradicije. D'une tradition artistique grecque d'Asie centrale.
Povijesni susret budizma i helenizma udovoljavao je želji obraćenih naroda da vide prikaz svojega Boga. Stoga će Buda prvi put biti prikazan s fizionomijom jednoga mladoga Apolona. Od 145. godine prije naše ere, Grke su s njihovih baktrijskih posjeda postupno istisnula indoskitska nomadska plemena, Kušani. Silovitost invazije i surovost tih stepskih konjanika neće promijeniti bit grčko-budističke umjetnosti. Ona će se razvijati pod Kušanskim carstvom, o čemu svjedoče ostaci budističkih hramova otkriveni u Gandari, kod Hade, Bamijana, te na nalazištu u Ranigatu. Sve veći broj sljedbenika potaknut će izgradnju brojnih budističkih hramova i samostana. U Ranigatu je prije 1900 godina sagrađen najveći hram na tome području. Uzdizao se više od 15 metara u visinu. U njemu je pronađen velik broj budističkih kipova, među kojima i ova skulptura apolonske profinjenosti i ljubkosti, iako potiče iz kušanske epohe. Japanski arheolozi u Gandari istražuju razvojne etape budizma sve do njegova dolaska u Japan. 1.16 and Osim grčko-budističkih kipova, pronađena je jedna skulptura iz 2. ili 3. stoljeća naše ere. Pregledavajući ovaj kip, ustanovili smo da ima pojas s privjeskom na kojemu se nalazi motiv u obliku srca. Pogledamo li kip u cjelini, doista možemo pretpostaviti da je riječ o važnoj osobi u kušanskom društvu ili pak o jednome od kušanskih kraljeva. Smatramo da su Kušani podupirali budizam i doveli ga do njegova vrhunca. Slavna je povijest Kušana, nomada iz iranskog naroda Juechi. Taj je konjanički narod ostvario san svojih predaka. Ugalopirao je u velike metropole. Najslavnija su njihova tri kralja iz dinastije Kaniška, koja su vladala od kraja 1. Do kraja 2. Stoljeća naše ere. Oni danas održavaju svoju tradiciju s pomoću ove igre pod nazivom Buskaši, koju su igrali i njihovi davni preci. Od svoje najranije dobi, dječaci se upućuju u veoma nasilne igre. Oboružani moćnim konjaništvom, Kušani su malo pomalo proširili svoj utjecaj na cijelu središnju Aziju. Ovaj ratnik star 2000 godina podsjeća nas da su ti vješti ratnici bili sposobni napinjati luk u galopu. Bili su jednako zastrašujući taktičari i vojni stratezi. Prelazili su snježne klisure Hindukuša, prkoseći svim opasnostima. Zavladali su Kabulom i Gandarom,
oko koje su se sukobljavali toliki narodi, a zatim su osvojili sjevernu Indiju. Tako je utemeljeno Kušansko carstvo, koje će se održati 4 stoljeća. Carstvo je nametnulo mir u središnjoj Aziji, neprekidno zahvaćenoj ratovima. U 1. stoljeću naše ere, Kina, kojom vlada dinastija Han, znala je za postojanje samo 3 carstava, svojega vlastitoga, rimskoga, tada na vrhuncu moći, te kušanskoga, koje zauzima središnji položaj na putu svile koji Sredozemlju povezuje s Kinom. Nemajući vlastite civilizacije, Kušani su prihvatili onu sjedilačkih naroda u Baktriji. S vremenom su se uvukli u strukture osvojenih kraljevstava, zauzimajući njihove gradove, prihvaćajući njihove običaje, napuštajući život pod šatorima, ukratko, sasvim promijenivši način života, a zadržavši samo svoju tradicionalnu nošnju. Kralj Kaniška odjevao se na način karakterističan za središnju Aziju. Nosio je dugačak ogrtač i kožne čizme. Nosio je naslov Velikoga kralja, preuzet od indijskih vladara. Kralja kraljeva po uzoru na perzijske kraljeve. I nebeskoga sina poput kineskih careva. Svi ti naslovi, ugravirani na njegovu kipu, upućuju na usku povezanost Kušanskog carstva i tih zemalja. Kad su stigli u Baktriju, zajedno s budizmom, Kušani su otkrili zoroastrizam, religiju koju je oko 9. stoljeća prije naše ere utemeljio Zaratustra. Taj je prorok iz Baktrije bio prvi monoteist. Propovijedao je postojanje jednoga jedinoga boga, dobroga Ahura Mazde. Zaratustra je propovijedao ljubav prema svakom živom biću, te čistoću misli i djela. Zabranio je žrtvovanje životinja i pridonio tomu da stepski nomadi postanu poljoprivrednici. Štovao je vatru, simbol čistoće. Ovim hodom oko vatre, tijekom ceremonije vjenčanja, održava se zoroastristička tradicija. Ovaj ritual koji izvode mladenci briše sve grijehe koje su dotada počinili i omogućuje im da počnu nov život kao članovi iste obitelji. Tu su nam tradiciju prenijeli naši roditelji i naši djedovi. Suživot zoroastrizma i budizma s grčkom misli odraz je sinkretizma, koji su različiti narodi koji su činili carstvo doživljavali kao nešto sasvim prirodno. Plamenovi koji izlaze iz Budina ramena podsjećaju nas na to da su Kušani u budizam unijeli obilježja preuzeta od zoroastrizma. Na ovome novčiću slikom kralja Kaniške, plamenovi na njegovu ramenu predstavljaju spoj dinastičkog kulta i kulta vatre. Prikazi Bude kao vladara važni su, jer i sami kušanski kraljevi imaju plamenove na svojim ramenima. Kaniška je sebe prikazivao kao božanstvo, a Buda je prikazivan kao kralj. Nedvojbeno, postoji veza između samostanske i dvorske umjetnosti. Povjesničar Eduard Ladze potvrđuje da su se kušanski kraljevi služili budizmom kako bi proširili svoj utjecaj. Kaniška
Kralj Kaniška služio se budističkom ikonografijom kako bi učvrstio jedinstvo svojega kraljevstva. Zato je štitio budizam, potomažući njegovo ukorjenjivanje na tome području, dok je budizam pak iskoristio tu priliku da proširi svoj utjecaj. Kušanske su kraljeve prikazivali s pomoću budističkih kipova. Kušani svoj uspjeh mogu zahvaliti razvoju trgovačkih odnosa s Rimskim carstvom. Kontrolirali su put svile od Inda do Pešavara, svoje prijestolnice. Odande su karavane nastavljale svoje putovanje preko planine Tien Shan prema kineskim predstražama kako bi stigle u daleki Chang'an, prijestolnicu carstva Sredine. Nadzirali su put svile od Inda do Pešavara, svoje prijestolnice. U ovome sefu u muzeju u Lahoreu čuvaju se novčići. Njihovim pregledom dobivamo uvid u politiku kraljeva iz dinastije Kaniška. Na novčićima je iskovan njihov lik, a oblikovani su po uzoru na rimske zlatnike, zadržavši njihovu originalnu težinu. Puštanje novca u optjecaj omogućivalo im je nadzor nad trgovinom sa Sredozemljem. Čini se da je Kaniška bio vrlo liberalan. Taj kralj pokazivao veliku otvorenost duha prema religiji. Čak je iskovao vlastiti novac slikovima božanstava s različitih područja kojima je vladao. Političku mudrost kraljeva iz dinastije Kaniška potvrđuju i ovi novčići na čijim su poleđinama prikazani svi bogovi koje su štovali brojni narodi Kušanskog carstva. Shiva, kojega su štovali Indijci. Mitra, bog sunca iranskog naroda. I Anemos, grčko božanstvo vjetra i zraka. Tijekom 4 stoljeća mira, koji je nametnulo Kušansko carstvo, budizam je doživio procvat koji će ga svrstati među vodeće svjetske religije. Gaziantep, današnji Termes, bio je jedan od najvećih baktrijskih gradova, a nalazio se na sjevernoj obali rijeke Amudarije, na granici Uzbekistana i Afganistana. U Antici se ondje nalazio glavni prijelaz preko rijeke Oks, između gradova Baktra i Samarkanda. U njegovim su ruševinama, u kušanskim kućama i grobnicama, ruski arheolozi pronašli velike količine nakita. Zlatne poluge, narukvice i ogrlice s kojima su kušani pokapani. Uzbečki arheolog Bahadir Turgunov posvetio je posebnu pozornost novčićima pronađenima u grobnicama.
Njihova se prisutnost objašnjava običajem grčkoga podrijetla, u skladu s kojim se u usta pokojnika stavljao novčić. Prema mišljenju Turgunova, tajnom običaju pojašnjava stav kušana prema smrti. Kušani su smatrali da će stavljanjem novčića u usta pokojnika osigurati njegov odlazak na nebo. Novčići, nakit i drugi predmeti iz svakodnevna života, stavljeni u grob, osiguravali su mu život na drugome svijetu. Život na nebu nakon smrti, koji su priželjkivali kušani. U jednoj budističkoj sutri, prevedenoj na kineski, spominje se jedan kušanin koji se preobratio na budizam. Nije potrebno sa sobom ponijeti blaga da bi se živjelo nakon smrti. I dalje, da bi se oslobodilo smrti, treba za života živjeti u skladu sa 6 vrlina. Strah od smrti kušanske vjernike navodio na prinošenje darova. Pronađeni su bezbrojni prikazi darovatelja u blizini svetišta u Gandari. U Hadi su pronađene brojne stupe, ukrašene raznim likovima. Svaki prizor prikazuje 2, 3 ili 4 osobe, kušanske darovatelje. Ovdje, s jedne i druge strane jednoga bude, vidimo par. Gospodina, sklopljenih ruku, koji drži vjerojatno cvjetne latice. Supruga ili sestra toga gospodina drži novac. To znači da žene na prikazima u kušanskim samostanima prinose više darova od muškaraca. Ovdje je jedna druga obitelj ili ostali članovi te iste obitelji s djevojčicom i malim kušanskim kraljevićem. Ovdje je prikazan redovnik, a ovdje je jedan drugi par. Zaslužiti sreću nakon smrti bila je jedna od stalnih briga kušana. To nam kazuje ovaj tekst napisan na pergamentu, nedavno pronađen u Gandari. Želimo sreću svojemu ocu, svojoj majci i svim članovima svoje obitelji u ovome, kao i u drugome životu. Premda budizam ne zahtjeva prinošenje darova, kušani su vjerovali da upravo o tome ovisi njihova sreća nakon smrti. U tome su ostali vjerni običajima svojih predaka. Pokraj ostataka stupa u Ranigatu, arheolozi su otkrili kamene blokove s udubinama u koje su se stavljali novčići prineseni kao darovi. Stupe evociraju 8 svetišta podignutih za čuvanje pepela Bude Sakyamunija. Prigodom iskopavanja hrama u Ranigatu pojavili su se još neki neočekivani elementi. Arheolozi su bili iznenađeni neobičnom strukturom hrama. Čini se da je bio sagrađen oko goleme središnje stupe. Iskopane su i manje stupe koje su je okruživale. Pronađeno ih je 40, što iznenađuje s obzirom na to da se radi o samo jednom nalazištu.
Ovdje, kao što vidite, imamo nekoliko stupa. Između ovih dviju bili su prisiljeni se graditi novo postolje, na kojem su podignuli druge stupe. To je izraz silne žeđi za moći. Virtualni prikaz omogućio je rekonstrukciju različitih etapa u izgradnji te cjeline. Na početku, jedna je stupa izgrađena u središtu lokaliteta. Oko nje su podignute ostale, različitih veličina. Na posljedku je posljednja, divovska stupa visoka 15 metara, prekrila središnju stupu. Na taj način hram u Ranigatu poprimio svoje goleme dimenzije. Baktrija svoje hramove, stupe i kiparstvo može zahvaliti gorljivosti pobožnih budista. No budizam nije bio samo prva velika molitvena religija u povijesti čovječanstva. Bio je također i kulturalna poveznica koja je pridonjela veličini i jedinstvu Kušanskoga carstva. Pešavar u Pakistanu, središte Gandare. Iz tog je grada u kojemu je podignuo svoju zimsku rezidenciju, Kaniška vladao svojim carstvom. Odanda je u pravcu Kine polazila jedna od mnogih cesta na putu svile. Danas živuća legenda kazuje da je kralj sagradio najljepšu stupu na svijetu na jednome malenom brežuljku iznad grada. Ondje je nedavno iskopan relikvijar namijenjen čuvanju pepela. Na njegovu poklopcu nalazi se Budin lik, a ispod njega je prikazan Kaniška. Taj relikvijar ilustrira tjesne veze koje su stoljećima postojale između budizma i Kušana, sve dok ove posljednje, 425. godine naše ere, nisu preplavili Huni. Budizam se nastavio širiti preko planinskih zapreka Tien Shana na svojem putu do Kine i Japana. Od prvog stoljeća naše ere, budistički redovnici odlaze na putovanja u Kinu. Putuju s trgovačkim karavanama kako bi u što manje opasnosti prošli kroz opasna područja. Pripovijesti kineskih putnika obiluju zapisima o divljaštvu u zapadnim pokrajinama carstva sredine. Huni harače tim područjem kako ih put nanese. Vlada posvemašnja nesigurnost. Kako bi je suzbili, carevi iz dinastije Han šalju nekoliko vojnih ekspedicija. One grade male utvrde uz planinski masiv Tien Shan duž svih 1500 km. Od drugog stoljeća naše ere, masovni dolazak budističkih redovnika u carstvo sredine učinit će budizam trećom velikom kineskom filozofijom uz konfucijanizam i taoizam. Svaka od ovih triju struja misli promijenit će se u doticaju s druge dvije. Karakorumska cesta,
drevni karavanski put, oduvijek je poveznica između Panđaba i Kine. Kroz strme klance visoke i do 4000 metara, neprekidno su prolazile karavane iz doline Inda. Duž ceste nižu se crteži urezani u stijene. Na njima su prikazane stupe i budistički prizori. Te su crteže za sobom ostavili redovnici i hodočasnici, zaslužni za širenje budizma u Kini. Prešavši more, budizam će stići i u Japan. Festival Unari u Japanu. U hramu Todaiji slavi se dolazak proljeća. Svete vatre, zapaljene kako bi se spalile sve nečistoće i dokinule strasti, nesumnjivo pokazuju da se zoroastrizam i budizam i danas susreću. To je rezultat jedinstvenog duhovnog i kulturalnog miješanja u ljudskoj povijesti. Za budizam je sve počelo u Indiji, prije njegova preobražaja, prije 2000 godina, kad je došao u doticaj s grčkom misli. Bio je to najljepši i najneobičniji od svih susreta između istoka i zapada. Odabrao Đelo Hadžiselimović, prevela Mirna Vilišić. Tonski obradila Đurđica Mandić. Čitali spikeri Lidija Kardum, Miljenko Kokot i Drago Celizić. Obrada Hrvatska radio televizija.